Ja sam Vedran Ljubenko, dolazim iz Dubrovnika, student sam medija, kulture, društva. Mama me natjerala da krenem svira klavir, onda sam bio nervozan cijelo vrijeme i nisam htio vježbat. Nakon nekog vremena što sam svirao, sam shvatio da mi to pomaže u pjevanju. I tako sam krenuo i onda malo bend neki školski našao prvo već u osnovne, pa onda bend u srednjoj školi, pa onda još jedan bend. Svašta sviram od ovako pop pjesama pa do Gangnam Style-a, AC/DC-a, Guns N' Roses, svašta nešto. Uvijek bude neka mala trema pred nastup. Neće mi biti baš sve jedno, jer sam se prijavio iz tog razloga da me se vidi da mogu pjevati ispred što više publike, jer nema smisla pjevati sam za sebe. I baš me zanima kako će to biti sad.